Nakon skoro tročasovne sjednice iz odbora porodica poginulih boraca, boračke organizacije kao glavni zaključak izdvojili su zahtjev koji će uputiti predsjedništvu BORS-a za osudu oslobađajuće presude ratnom komandantu tzv. Armije BiH Nasiru Oriću. Najavljuju pokretanje inicijative protiv određenog broja svjedoka, Srba koji su mijenjali iskaze i lažno svjedočili u Orićevu korist. To ćemo preko naših resornih nadležnih ministarstva doći do svih onih imena koji su davali svjedoči, ne samo u slučaju ovdje sada što se tiče Nasera Orića, već imamo mi mnogo još slučajeva gdje naša, da kažemo, lica, to jest Srbi, odbijaju da svjedoče iz bilo, ne znamo kojih razloga. Također, mislim da to je neprimjereno, da treba da izađu na svjedočenje i da kažu onu pravu istinu šta je bilo i kako je se desilo, možda lakše i pravednije doći do pravde. Preko našeg resornog ministarstva i ostalih ministarstava tražit ćemo da se takvim licima ukine status. Tako da, iako je on borac, da mu se ukine status, da ne može više biti kategorični borac i primati bilo kakva primanja, kao isto tako iako je porodica poginulog boraca i da je dala lažne izjave. Pomoćnik ministra rada i boračko-invalidske zaštite Duško Milunović ovaj zahtjev nije komentarisao, ali je najavio zbrinjavanje porodica poginulih boraca koje do sada nisu zbrinute. I ostalo nam je do kraja stambenog zbrinjavanja da zbrinemo samo još 27 porodica stambenim objektima koji su već pri kraju i očekujemo uskoro da će i to biti završeno. Ono što je ovdje istaknuto kao jedan od problema je da postoji određen broj porodica koje nisu se iz određenih razloga prijavile na program stambenog zbrinjavanja i dogovoreno je da pripremljena uredba treba u skorije vrijeme da ugleda svjetlost dana kako bi i oni koji eventualno nisu zbrinuti dobili stambene jedinice. Iz odbora porodica poginulih boraca boračke organizacije na današnjoj sjednici raspravljali su i o podjeli posthumnih odlikovanja borcima Vojske Republike Srpske, zaključivši da se ova dodjela pretvorila u pravu lakrdiju. Odlikovani su tamo u onim opštama gdje takva organizacija uopće ne postoji. Odlikovani su duplo. Evo primjer, u Brodu je odlikovano 43 borca na prijedlog Republičke organizacije porodica poginulih. Od ta 43, 34 borca su već odlikovana. Dakle, moj otac je već po drugi put se odlikuje i to je stvarno lakrdija, a u ostalim drugim nekim opštama imamo još mnogo, mnogo veliki broj neodlikovanih boraca. U slučaju Dervente imamo slučaj da je ukinuta status, da nije porodica poginulih boraca još od 2010. a ovim ukazom je također odlikovan. Pa imamo primjer Prnjavora, Šipova. Iz ovog odbora najavljuju da će se obratiti predsjedniku Republike Srpske kako bi bili odlikovani samo oni istinski borci koji su ginuli na prvim borbenim linijama.